Samo zajedno možemo izrasti puno veći, jači, veći, širi nego individualno. Ej, još jedan super hladan ponedjeljak. Idemo gore, uživancija do vrha. Super ponedjeljak. Blaženi snijeg pada. Vidi lepote. Jao, šta će nam biti dobro. Idemo. Dio mog treninga je izlaganje hladnoći, jer kad se izlažemo hladnoći, prihvatimo prirodu, prihvatimo univerzum, zemlju, i to je dio mog treninga. Dobrodošli. Pričamo o svjesnosti, onda možemo reći više stvari. Imamo svjesnost u glavi, svjesnost u tijelu, svjesnost u auri, svjesnost zemlje. I možemo odabrati sve to da budemo zajedno, sve podijelimo. Hvala. Ćao! -3, Sljeme, zima, odlično. Trening za 10. Uspio sam snimiti nešto u mraku. Idemo dalje. Još jedno sat vremena hodanja.
4 sata hodanja na -3 mečeva. Uspješno. A sad lagano odmorko i sutra je novi dan. Preporučam svakom trening, a ovo je samo jedan dio izlaganja hladnoći. Idemo!